مشكلة جديدة يعاني منها المواطنون مع اشتداد الحرب. Novi problem za ovdašnje civile kako se rat i opsada pojačavaju u pojasu Gaze, a s kišom općine više ne mogu funkcionisati jer su izraelske snage uništile njihova vozila. Nažalost, zadesila nas je tragedija na koju smo upozoravali. Kamp Džabalija je poplavljen zbog izlivanja rezervoara Ebu Rašid. Nismo mogli paliti generatore jer smo potpuno ostali bez struje. Nemamo solarnu energiju, nismo imali nove solarne ploče od početka napada na Gazu. Postoji određena količina solarnih panela, međutim ti paneli se u pojasu Gaze održavaju u saradnji s UNICEF-om. Dakle, sada upućujemo posljednji poziv za spašavanje kampa i općine Džabalija nakon uništenja većine vozila, većine pumpi za otpadnu vodu i bunara. Izašli smo iz rata i evo nas pred novim ratom. Kanalizacijske vode su iscurile i poplavile učionice. Naša djeca pate zbog bolesti. Mi smo bolesni. Međutim, ovo je situacija u kojoj živimo. Ovo je tragedija u kojoj živimo. Naša situacija je strašna. Ljudi, pogledajte našu djecu. Igraju se s otpadnim vodama. To je bolest, to je smeće. Mi smo ljudi, želimo mir, želimo živjeti kao i drugi. Nova opasnost prijeti stanovnicima i izbjeglicama ovdje u skloništima zbog skupljanja kišnice, ali i otpadnih voda, a lokalne vlasti ne mogu raditi svoj posao jer su općinska vozila na meti okupacijskih snaga. Anas Šerif, Al Jazeera, Šamal Gaza.